Opatija svojom elegancijom, ljepotom, nježnošću i duhom očara svakog posjetitelja jer povijest koja čini njeno bogatstvo i današnjica koja tu povijest njeguje daju joj jednako tako lijepo i raskošno ime – Biser. Biser Jadrana. Takvu posebnost ne mogu činiti samo hoteli, vile, prekrasni parkovi i plavetnilo mora, već u nju moraju biti utkani i ljudi koji će svojim znanjem i vrhunskim radom neprestano potvrđivati kako ona je i bit će zauvijek kraljica hrvatskog turizma. Gradski oci su već 30. godina prošloga stoljeća predosjećali da će Opatiju zahvatiti val ugostiteljstva i modernog turizma, pa se osjetila potreba i za boljim obrazovanjem učenika različitih zanimanja vezanih uz ugostiteljstvo. Tako je u Voloskom 1929. godine ustanovljena prva stručna škola, Scuola Secondaria di Avviamento al Lavoro, škola koja je temelj današnjoj ugostiteljskoj školi Opatija. Škola je kroz godine postojanja često mijenjala naziv, programe obrazovanja, pa čak i adresu, ali jedno je ostalo isto – želja i nastojanje da se u mladoga čovjeka usade prave vrijednosti, znanja i vještine, da se stvori vrhunski ugostitelj koji će biti ponos i školi i gradu. Kvaliteta turizma ovisi o kvaliteti ugostitelja, a takvi se obrazuju u ugostiteljskoj školi Opatija. Sama pomisao na hranu budi maštu svakoga tko ovuda prođe, a nama je dopušteno proviriti iza tajnovitih vrata čudesnog svijeta kuhinje i saznati tko se iza njih nalazi i kakvi se tu poslovi odvijaju. Ulazimo u praktikum kuharstva u čijem ćemo svijetu mirisa i okusa otkriti male tajne budućih velikih majstora kulinarstva. Potrebno je mnogo volje, truda i znanja da se postigne savršenstvo u ovome poslu, a učenici svakim danom spoznaju sve tajne i ljepote ovoga zanata. Svatko od njih ima svoj zadatak. Marljivo rade, uvježbavaju pripremu jela, a nastavnici ih prate u radu i pripremi delicija. Njihova znanja nakon školovanja su široka. Praktična nastava koju obavljaju u hotelima i vrhunskim restoranima uz nastavu u školi daje im dovoljno iskustva kako bi kasnije mogli obavljati najrazličitije poslove u kuhinji. U školi se, osim praktične nastave, upoznaju i s ostalim sadržajima, stranim jezicima, osnovama računalstva u kabinetu informatike, matematikom koja pomaže kod izračunavanja mjera potrebnih u pripremi nekog jela, a sve je to važno za opću kulturu i obrazovanje budućeg ugostiteljskog radnika. Ipak, najvažnije je naučiti kako pripremiti savršeno jelo. No, kako izgleda savršeno jelo? Svaki detalj je važan. Izgled, miris, okus, dekoracija. I tako korak po korak, detalj po detalj i nastaje malo pravo umjetničko djelo proizašlo iz ruku kulinarskih majstora. Nakon 3 godine iz škole izlaze kuhari cijenjeni među hotelijerima i restoraterima i među gostima. U ugostiteljskoj školi Opatija su uvijek poticali moju kreativnost. Ulazimo u novi prostor, praktikum posluživanja. Ovdje su učenici drugačije odjeveni. Oni svakodnevno dolaze u dodir s gostima, pa su njihova odjeća i urednost od velike važnosti jer utječu na sveukupni dojam koji gost dobiva o restoranu. Kako postaviti stol i sve te silne žlice, vilice, noževe? Kako pripremiti koktel, poslužiti jela koja su pripremili kuhari, kako otvoriti vino, sve su to vještine koje se stječu u 3 školska kabineta posluživanja uz nastavnike koji ih usmjeravaju. Priprema jela poput flambiranja mesa, ribe, slastica ili priprema tatarskog bifteka dio su uobičajenih poslova konobara. Sve te zahtjevnije zadatke učenici će mnogo puta ponoviti na praktičnoj nastavi i izvan škole, u najboljim hotelima i restoranima. Svaki vrhunski konobar mora usvojiti znanja iz stranih jezika, poznavati kulturu i baštinu Republike Hrvatske, vladati matematikom, a bonton i lijepo ophođenje učinit će od njega samostalnog i cijenjenog radnika. Ugostiteljska škola Opatija, škola koja omogućuje ostvarenje svih vaših snova.
Da bi doživljaj bio potpun, nedostaje još samo nešto slatko. Desert. Kako napraviti slasne kolače uči se u praktikumu slastičarstva. Tu učenici uz nastavnike slastičarstva otkrivaju sve tajne slatkoga zanata. Izrada kolača, torti, pekarskih proizvoda i raznih dekoracija dio je znanja i vještina koje mladi slastičari savladavaju postupno kroz 3 godine školovanja. Program je sličan onome kao kod kuhara jer uče slične stručne predmete i predmete iz opće kulture, osim praktične nastave koja se provodi u školi, ali i u hotelima i slastičarnicama. Ovo je zanimanje vrlo kreativno jer igra bojama, okusima i ukrasima gotovo nikada ne prestaje. Spretna i iskusna ruka slastičara svakom će gostu dati upravo ono što mu treba, slatki kraj svakome obroku. Upiši ti ugostiteljsku školu u Opatiji. Uspješni voditelji u restoranima i hotelima moraju imati veoma široka znanja kako bi s lakoćom mogli obavljati menadžerske poslove. Program obrazovanja za turističko-hotelijerskog komercijalista nešto je opširniji u teoretskom, ali i praktičnom dijelu. Uče se predmeti vezani uz opću kulturu, strani jezici, predmeti kao što su recepcijsko poslovanje, osnove turizma, poslovno dopisivanje, knjigovodstvo, statistika i drugo. Ovo je zanimanje veoma kreativno, a pruža široku lepezu mogućnosti zapošljavanja od kuhinja, restorana do recepcije turističkih agencija. Učenici sudjeluju u mnogobrojnim aktivnostima, radionicama i projektima zajedno s kuharima, konobarima i slastičarima. Kroz 4 godine oni upoznaju sve ugostiteljsko-turističke poslove jer niti jedan rukovoditelj ne može biti kvalitetan ako ne poznaje sve segmente rada u ugostiteljsko-turističkim subjektima. Nakon završetka obrazovanja u ugostiteljskoj školi Opatija otvorila su mi se sva vrata za daljnje školovanje i poslovni uspjeh. Svake godine škola sudjeluje na brojnim stručnim i drugim natjecanjima. Kroz dugi niz godina djelovanja nakupilo se i mnogo osvojenih nagrada, medalja, pehara i priznanja. Sva se ta odličja čuvaju u jednom od praktikuma, spomen sobi, na ponos školi, gradu i našoj županiji. Na natjecanju Gastro osvojena su mnoga odličja, 60 zlatnih, 36 srebrnih i 25 brončanih medalja osvojenih samo od 1992. godine do danas krase ovu posebnu sobu na koju smo iznimno ponosni. Starija priznanja dokaz su da je ugostiteljska škola Opatija svake godine bila pobjednik u nekoj od mnogih kategorija. Na literarnom natjecanju Lidrano učenici su osvojili zavidne rezultate, a u školi se posebno cijene i njeguju sportske aktivnosti. Učenici su bili državni prvaci u malom nogometu, a osvajali su odličja iz odbojke, košarke, rukometa i drugih sportova. Natjecanja su jako važna, a trud i zalaganje, uzorno ponašanje i ljubav prema školi i struci uvijek su prepoznati. I takvi se učenici nagrađuju. Učenici vrlo rado sudjeluju u mnogim aktivnostima izvan škole, a da to nisu samo natjecanja. Naime, oni su vrlo često pozvani iz raznih gradova i mjesta kako bi pripremali razne delicije ili posluživali uvažene goste. Tako su učenici i nastavnici sudjelovali u manifestacijama u povodu Svjetskog dana turizma, Danima zahvalnosti za plodove zemlje, Danima kruha, Festivalu presnaca i maneštre, Festivalu čokolade, a vrlo često sudjeluju i u humanitarnim aktivnostima u radu Gradske organizacije Crvenog križa, Društva Naša djeca Opatija te drugim udrugama i organizacijama. Školu veoma često posjećuju razni uvaženi gosti. Sa željom da se uvjere u kvalitetu, školu su posjetili i kušali razne delicije ministar turizma gospodin Damir Bajs sa suradnicima, predstavnici kineske pokrajine Liaoning, gosti iz Francuske, Italije i Švedske. Sa istom željom došao je i slovački veleposlanik u Hrvatskoj te ministar kulture Republike Slovačke. U Viljandžolini učenici su imali veliku čast pripremati i posluživati jela za bivšega predsjednika Republike Hrvatske gospodina Stjepana Mesića. Pored političkih dužnosnika, učenici su bili zaduženi i za pripremu domjenaka prigodom dolazaka drugih eminentnih umjetnika, Joa Kokera, Đorđa Balaševića, Josea Carrerasa i drugih. Hrana i pića pripremaju se za mnoge poznate osobe,
a učenici i nastavnici svaki put su ponosni na svoj rad i pokazanu stručnost. Među prvim projektima ugostiteljske škole bio je onaj pod nazivom Iz padela naših nona. Riječ je o pripremi autohtonih jela našega kraja s ciljem očuvanja tradicije. Projekt je rezultirao tiskanjem dviju kuharica u kojima su sakupljeni recepti jela koja su pripremale naše bake. Zvijezdice među zvijezdama jedan je od najvećih i dugotrajnih projekata škole. U njemu se posebna pažnja posvećuje najboljim učenicima. Oni najbolji na kraju svoga srednjoškolskog obrazovanja dobivaju svoju zvijezdicu. Ona se poput slike postavlja na zid i za sada svoju je zvijezdicu otkrilo 15 učenika koji su proglašavani učenikom generacije. Učenici su veoma ponosni na sebe. Zvijezdica je znak priznanja da će njihovo ime zauvijek ostati sačuvano u povijesti ove škole. Uskoro će im se pridružiti poneka velika zvijezda zaslužnih osoba koje su svojim radom u ugostiteljstvu i turizmu zadužile ovaj grad i našu školu. U školi se potpisuje i povelja prijateljstva s poznatim tvrtkama, čime potpisnici postaju istinski prijatelji djece. Mirisi i okusi Europske unije je još jedan projekt kroz koji su učenici istraživali jelovnike i pronalazili autohtona jela svake od zemalja članica Ujedinjene Europe, te ih nakon toga i pripremali. Vodila ih je želja da bolje upoznaju kulturu i način života u zemljama članicama Europske unije. Učenici škole svake godine sudjeluju i na tradicionalnom festivalu kave u Opatiji. Postavljaju se zanimljive izložbe, slastičari pripremaju slatke delicije, ugošćuju se vrhunski baristi, a čitava je škola u znaku kave, čarobnog crnog napitka bez kojeg je gotovo nezamislivo započeti dan. Cilj nam je da naši učenici na kraju svog školovanja shvate da njihov poziv nije samo raditi u struci, već voljeti struku, uživati u njoj i biti najbolji, jer samo su najbolji za Opatiju dovoljno dobri. Stoga, ako i vi želite biti najbolji, dođite. Zbrajući sve uspjehe, sav uložen trud, znanje i ljubav prema ugostiteljstvu, dolazimo do zaključka kako je kvaliteta ugostiteljske škole Opatija uistinu na veoma visokoj razini, a sve to zahvaljujući nastavnicima i učenicima koji neprestano teže za novim i boljim. Svatko od nas jedan maleni dio ugostiteljstva dobiva na dar rođenjem, a ovdje se taj dar razvija u stil života i što je najvažnije u dugotrajnu istinsku ljubav. Snivaj, sad Opatijo sjajna, ti si najljepša tajna i moj ljubavni san.